Četiri poslanika SDA napustila su klubove stranke u parlamentu Bosne i Hercegovine i sada se postavlja pitanje postojanja parlamentarne većine. Iz SDA kažu stvari se još uvijek mogu srediti. Četvorka odgovara da ako stranka promijeni politiku. Sadik Ahmedović, Šemsudin Mehmedović, Salko Sokolović i Senad Čepić nezadovoljni su radom stranke. Zbog toga su napustili sastanak kluba poslanika prije tri dana. Sve ovo bi moglo dovesti do gubitka većine na državnom nivou. Šepić nije želio odgovoriti da li u ovom trenutku postoji većina. Kako će to nadalje izgledati, u kojoj formi, javnost će biti obaviještena kad za to dođe vrijeme. Ipak iz SDA su optimistični, formirali su tijelo koje će obaviti razgovor sa ovom četvorkom kako bi se problem riješio. Ovi poslanici koji su napustili dakle rad kluba, a nisu u predstavničkom domu formirali novi klub, jasno ukazuje na to da još uvijek postoji prostor za razgovore da se ta stvar riješi u okviru organa stranke. Ja vjerujem da ćemo u tom pravcu ići. Više puta su do sada formirane komisije. Ono što je činjenica, nema nikakvog rezultata. Komisije se očito po onome, kako je Churchill to davno rekao, prave da bi se u stvari ništa ne riješilo. Iako su bili kandidovani, Šepić, Mehmedović i Ahmetović nisu dobili podršku da uđu u glavni odbor. Nešto kasnije odbor je sam napustio četvrti članove grupe, Salko Sokolović. Imamo određene probleme u funkcionisanju kluba poslanika SDA u predstavničkom domu. To su problemi koji su na neki način prisutni još od zadnjeg kongresa SDA koji je održan. Dakle, on nas uopšte nisu pozvali na sjednicu glavnog odbora, a iza toga je predsjednik glavnog odbora kazao da je SDA velika stranka u kojoj ima različite mišljenja i da ne bi trebalo iznositi u javnosti drugačija mišljenja nego da to treba rješavati u organima stranke. Ne pozovete ljude, zabranite im da dođu na sjednicu, a onda kažete mi ćemo nešto rješavati u organima stranke. U razgovoru za TV1 predsjednik glavnog odbora SDA je kazao da ne postoji interni akti koji obavezuju glavni odbor da poziva poslanike koji nisu dio odbora. Novo nastalu situaciju komentarisao i predsjednik SBB-a Fahrudin Radončić. Neko je napravio hladnoratovsku situaciju sa gospodinom Vučićem, kada je kamenovan, niko nije dobio ni 30 dana zatvora oko kafanskoj tuči. Ne možemo sa Nikolićem i s njime, zaista teško. Neko je odmah napravio konflikt sa gospodinom Plenkovićem, pa gospođom Kitarević, pa prije toga sa Crnom Gorom zbog Sutorine. Bili smo protiv da Crna Gora uđe u NATO kao dio bošnjačke politike, odnosno oni su bili protiv. Pa ne mogu sa Čovićem, Dodikom, srpskim faktorom u Bosni, pa hrvatskim faktorom, pa ne mogu sada ni sa SBB-om, pa ne mogu sada ni sami sa sobom. Ja pozivam te ljude da se unormale, da vratimo bošnjačku politiku tamo gdje ona prirodno pripada, da to bude politika kompromisa unutar bošnjačkog jedinstva, međunacionalnog jedinstva i regionalnoj harmonizacije i stabilizacije. Inače, dva poslanika SDA jučer su u predstavničkom domu glasala protiv državnog budžeta kojeg je predložilo Vijeće ministara u kojem je i ova stranka.